Situacija vezana uz pojavu i širenje koronavirusa pažljivo se prati od strane nadležnih gradskih službi Gradačca. Danas je donesena odluka o proglašenju stanja nesreće, a 163 osobe su stavljene pod zdravstveni nadzor. U periodu od 27.2.2020. godine do perioda 18.3. tekuće nam godine, broj osoba koje su stavljeni na području grada Gradačac pod zdravstveni nadzor je 163 sa današnjim datumom. Od tih 163 osobe, nekih 20 osoba koji su sa blažom simptomatologijom, kod kojih vršimo svakodnevne trijaže, 4 osobe su testirane, bile sa izraženom simptomatologijom ili su dolazile sa područja ugroženih gdje je registrovana aktivnost koronavirusom i rezultati analiza su pokazali da su osobe negativne na koronavirus. Od ukupnog broja osoba pod zdravstvenim nadzorom, kod 20 je prisutna blaža simptomatologija, te se vrše svakodnevne trijaže i kontrola zdravstvenog stanja. Nakon današnje odluke o proglašenju stanja nesreće, omogućeno je deblokiranje određenih sredstava koje će biti iskorištene za provođenje preporučenih mjera. Analizirali smo dakle stanje na području grada Gradačac po tom pitanju i zaključili da je higijensko-epidemiološka situacija stabilna. Iskoordinirali smo još određene aktivnosti u smislu jačeg aktiviranja mjesnih zajednica u smislu prijavljivanja i praćenja poštivanja rješenja o izolaciji za osobe kojima su ta rješenja uručena, donijeli niz preporuka i naredbi koji su usmjerene ka privrednim subjektima na području grada Gradačac i donijeli određene zaključke u smislu hitnog nabavljanja određenih sredstava za ove svrhe. Ohrabrujućim je ocjenjena koordinacija svih zdravstvenih, sigurnosnih i komunalnih službi u aktuelnoj situaciji, ali i činjenica da je najveći broj građana svjestan potrebe da se dosljedno pridržavaju svih preporučenih načina ponašanja. Upućen je poziv na odgovorno ponašanje kako bi uspostavljene mjere dale rezultate na terenu.